Emisija Pitanje gledalaca i dalje traje, a naredno pitanje bilo je postavljeno Deanu Dragojeviću. Spremaš li neke specijalitete za Alex i da li ste sada zajedno u budžetu? Glasilo je pitanje, nismo u budžetu, zato što želim da smršam, ali će ona, Pravit ću je i zabraću dan. Neka bude nedjelja, recimo. Ne mogu da radim neke stvari, mora prvo da se razvede. Našalija se Dejan. Evo ja odmah podnosim zahtjev za razvod, odlučila je Alex. Komentaršite šta vi mislite, zašto se den ovoliko šali sa njom, da li mu se toliko dopada Aleksandra. Bacite subscribe za još novosti. Pozdrav!